Predstavljen je projekt izgradnje reciklažnog dvorišta Perun u Podstrani s ciljem opremanja reciklažnog dvorišta, educiranja lokalnog stanovništva o korištenju istog, nastojat će se smanjiti količina otpada koji se odlaže na odlagališta. Konferencija pod nazivom Izgradnja reciklažnog dvorišta Perun održala se u općini Podstrana te predstavila glavne ciljeve projekta koji uključuju izgradnje i opremanje reciklažnog dvorišta Perun, informiranje i educiranje lokalnog stanovništva o korištenju reciklažnog dvorišta te pravilnom odvajanju otpada u kućanstvima. O provedbi cijelog projekta govori načelnik općine Podstrana Mladen Bartulović. Prvo smo morali definirati lokaciju. Lokacija se nalazi u bivšoj K zoni, bivšoj gospodarskoj zoni, bivši kamenolom Lavčevića. Pa kad smo definirali lokaciju, napravili smo izmjene i dopune prostornog plana općine Podstrana, to je stupilo na snagu u proljeće 2017. godine. Pa smo paralelno s tim riješili imovinsko-pravne odnose. Najveći vlasnik toga cijelog obuhvata je Splitsko-Makarska nadbiskupija, s njima smo napravili odgovarajuće ugovore. Kad smo sve to riješili, išli smo u ishođenje lokacijske dozvole, napravili parcelacije, ishodili građevinsku dozvolu, napravili izvedbeni projekt, izvodili projekt do kraja i aplicirali ga na natječaj Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Maksimalni iznos koji smo mogli tražiti je bio 4.200.000 kuna. Vrijednost navedenog projekta po izvedbenom projektu je 7.660.000 kuna. Postupak javne nabave u tijeku. Mi očekujemo da ćemo negdje kroz kraj 6. početak 7. mjeseca izabrati izvođača i mi bi odmah krenuli sa radom. Projekt izgradnje reciklažnog dvorišta Perun doprinijeće održivom gospodarenju otpadom i unapređenju sustava gospodarenja otpadom jer će u okviru navedenog reciklažnog dvorišta biti omogućeno odvojeno prikupljanje i privremeno skladištarenje posebnih vrsta otpada. O detaljnijem uređenju Bartulović je kazao. Znači, radi se o obuhvatu na površinu nekih 3600-3700 kvadrata. To je sad jedan ograđen, mi smo taj prostor već dijelom i uredili, ogradili, stavili video nadzor, stavili nekakvu funkciju, ali cilj je da ovim reciklažnim dvorištem, ako je naša zakonom propisana obaveza, našim mjestovima Podstrane, to je naša zadaća i naša uloga, da osiguramo da dio tih otpadnih stvari primarnom selekcijom donesu gore u reciklažno dvorište. Mi imamo sad na području općine Podstrana 12 zelenih otoka, oni nisu dostatni za potrebe Podstrane. Podstrana danas ima 12.000 stanovnika, ona buja, ona raste. Godišnje se u Podstrani skupi preko 4.000 tona raznih vrsta otpada, a svrha projekta odnosila bi se na smanjenje količine otpada koji se odlaže na odlagališta. Nama je cilj da tom primarnom selekcijom i kvalitetnom upravljanjem tih sakupljenim otpadom da on može ići u proceduru reciklaže i da se opet može upotrijebiti. Dakle, papir koji se skupio, da se na pravilan način sakupi, da se sačuva i da opet može ići na obnovu, tako i željezo, tako sve te stvari koje se, i plastika, recimo plastika, postoji procedura kad se sakupi ta plastika, da se ona prirodom opet vrati kao plastika na tržište. Dakle, to sve ovi naši ciljevi da smanjimo te količine otpada koje su održavale bilo na deponiji na Karepovac ili na divljoj deponiji po Podstrani. Projektom bi se trebala podići svijest stanovništva o neodrživosti postojećeg sustava, a je li lokalno stanovništvo spremno i do sada dovoljno educirano o nužnosti pravilnog odvajanja otpada u kućanstvima, govori pročelnik Upravnog odjela za prostorno uređenje, komunalne poslove i zaštitu okoliša općine Podstrana Božen Živaljić. Prije puštanja reciklažnog dvorišta u pogon slijedi edukacija. Ta edukacija se provodi na svim razinama kod građanstva. Počevši od škola gdje se zapravo najveća reakcija je kod djece, oni najprije reagiraju i najprije shvate što to znači. Tako da će sljedeće informiranje javnosti i podizanje općenito ekološke svijesti kod ljudi koji nadam se da će to uroditi plodom. Općina Podstrana s projektom izgradnje reciklažnog dvorišta Perun uključila se u uspostavu cjelovitog sustava gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj s namjerom osvještavanja potrebe očuvanja resursa za buduće generacije.